Utječem se Allahu od prokletog šeitana. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Vjerovjesniku nije teško da čini ono što mu Allah odredi, jer takav je bio Allahov propis i za one koji su prije bili i nestali. A Allahova zapovjed je odredba konačna. Za one koji su Allahove poslanice dostavljali i od njega strahovali i koji se nikoga osim Allaha nisu bojali. A dovoljno je to što će se pred Allahom račun polagati. Muhammed nije roditelj ni jednom od vaših ljudi, nego je Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik, a Allah sve dobro zna. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite, i ujutru i navečer ga veličajte. On vas blagosilja, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. A na dan, kad oni pred njega stanu, on će ih pozdraviti sa mir vama, i on im je pripremio nagradu plemenitu. O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i kao poslanika koji opominje, da po njegovu naređenju pozivaš k Allahu i kao svjetiljku koja sija. I obraduj vjernike da će Allah na njih veliku milost prosuti. A ne slušaj nevjernike ni licemjere i na uvrede njihove pažnje ne obraćaj i u Allaha se pouzdaj. Allah je dovoljan kao zaštitnik. Istinu je rekao uzvišeni Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.